Polen ambrozije je jako štetan, te zbog komplikacija koje mogu nastati uslijed njenog djelovanja, kao što je curenje nosa, svrbež očiju, kašljanje i promjene na koži, teži se ka njenom uništavanju i uklanjanju. Za održavanje uređenih zelenih i parkovskih površina u gradu, šetališta, razvojnih ostrva, zaduženo je javno komunalno preduzeće Komunalac Tuzla, te na tim mjestima, kako tvrde iz Komunalca, nema ambrozije. Na onim neuređenim dijelovima za koje mi ne čistimo, ne održavamo, moguće da ima i naravno da su građani u mogućnosti da nas kontaktiraju kako bi mi izašli na teren i odradili svoj dio posla. Iako u gradskom središtu na uređenim površinama nema ambrozije, u rubnim dijelovima grada, na nekultivisanim i neodržavanim površinama ambrozije itekako ima. Međutim, na osnovu odluke o obavezi uklanjanja i uništavanja ambrozije na području općine Tuzla, svi vlasnici, korisnici privatnih površina moraju ukloniti ambroziju iz svojih dvorišta, oko kuća, na privatnim posjedima, bez obzira da li privatni posjedi bili naseljeni, zemljište izrađeno ili ne. Vlasnici moraju uklanjati. Onda gdje ne uklonimo, gdje mi primijetimo da ne uklanjamo, u suštini prvo idemo sa upozoravanjem u skladu sa odlukom. Znači svakog vlasnika upozorimo da se to počisti gdje primijetimo ili gdje imamo dojavu. A većinom vlasnici reaguju. Znači, baš izričito, ako baš nije, mi možemo izdati rješenje. Do sad u ovoj godini nismo izdavali rješenja, imali smo na dobar odziv. Ukoliko se vlasnik privatnog posjeda ogluši na upozorenje i na rješenje komunalnih inspektora općine Tuzla i ne uništi i ne ukloni ambroziju, slijedi novčana kazna. Kod fizičkih lica, ukoliko ne uradi po inspektorovom nalogu, kazna je od 100 do 500 konvertnih maraka. Za samostalne privrednike, znači oni koji imaju svoje bašte i ono što moraju sređivati okolo bašta, je 200 do 2000 konvertibilnih maraka. Za one koji se ne pridržavaju odluke o obavezi uklanjanja i uništavanja ambrozije na području općine Tuzla, postoje kaznene odredbe koje se izriču nakon upozorenja općinske inspekcije.